općenito o cijelom bolničkom sustavu i objedinjenim hitnim prijemima, na što je onda ministar reagirao da se takve stvari na razini cijelog sustava trebaju kroz reformu zdravstva adresirati. To je sve što mogu reći. U konkretnom slučaju napravljena je, radi se istraga i same bolnice, vidim da je ministarstvo zdravstva najavilo vjerojatno zdravstvenu inspekciju koja će dodatno utvrditi činjenice. Međutim, ponovit ću još jednu. Znači, i sami bolnički liječnici upozoravaju da riječ nije o izoliranom slučaju na jednoj bolnici, nego problem cijelog bolničkog sustava. A onda će valjda reforma to i adresirati. Jeste vi zadovoljni ravnateljicom bolnice? Stalno sami ste rekli da ima i kaznenih prijava. Znamo da je ona i napravila kad nije KZZ-u dostavila dokumentaciju, pa je, ajmo reći, bolnica kažnjena sa koliko, jedno 169.000 kuna mjesečno u vidu manje sredstava koja dobiva. Znači, ja sam zadovoljan sa ravnateljicom Svetog Duha i ona ima moju punu podršku i smatram da je pod neviđenim pritiskom. Znači, moguće da je to jedan od svih ustanova, mislim da nema ravnateljice ustanova, 340 ustanova Grada Zagreba koja je pod većim pritiskom od nje. Ima li razloga za to? Možda ima... Mislim da ima razlog, zato što se radi o najvećoj ustanovi. To je ustanova sa 1600 zaposlenika otprilike, to je ustanova koja je 7 godina je imala kolektivni priziv savjesti i na kojoj gradska bolnica na kojoj nije bilo moguće ženama na zahtjev ostvariti ustavno pravo i ostvariti poput. 7 godina. Nakon što ona došla, to je sada moguće. Znači, spada da je pritisak na nju samo zato što je pobačaj. To je jedan aspekt pritisak. Pa vjerujem da je svjetonazorski. Da, vjerujem da je svjetonazorski pritisak. S druge strane, isto tako uvodi reda. Tamo vezano za različite javne nabave, vezano za različite postupke i dobiva 10, koliko je, 10? 10 anonimnih kaznenih prijava. Nijedna nije potpisana. Potpisana je sa navodnim zaposlenicima Svetog Duha. I vjerujem da će te prijave biti odbačene. Ali znači ja doista ne vidim ni jednu ustanovu koja je pod tako velikim pritiskom kao što je ta ustanova, a pod velikim pritiskom zašto se rade promjene. I u samom poslovanju bolnice, i u financijskim uštedama koje su ostvarene, pa ako hoćete i u vezi zdravstvenih usluga na koje žene po Ustavu imaju pravo.